Iman je pokretač ljudskih dijela i njihov regulator. I nemojte to nikada zaboraviti. Svako djelo potiče iz ubjeđenja. Potiče od vjerovanja. A iman se nalazi u posudi koja se zove srce. Pa ako je u toj posudi lijep miris, lijep miris će se osjećati i oko nje. A ako je u toj posudi ružan miris, i oko te posude će se osjećati ružan miris. Zato su djela i ponašanje refleksija čega? Refleksija onoga što se nalazi u posudi koja se zove srce. I ništa drugo. Djela su, braćo, refleksija imana i njegov sastavni dio. Pa ako je u našim srcima lijep miris, naša djela će lijepo mirisati. A ako je u našim srcima ružan miris, onda naša djela neće lijepo mirisati. A čovjek se ne miriše samo zbog sebe, već se miriše da lijep miris od njega osjeti onaj ko je do njega. Tako i djelo. Nemoj nikada svojim djelom misliti da radiš samo za sebe. Ti svojim djelom pored sebe radiš za drugoga, koji tvoje djelo vidi i osjeća ga. Zato je veza između imana i ljudskog ponašanja neraskidiva. Ne mogu se ove dvije stvari odvojiti. Od jačine čovjekovog imana u srcu i njegove ljepote zavisi kakvo će djelo čovjek učiniti i uraditi.